Od davnina ljudi su posmatrali prirodu. Primijetili su da se biljke tokom vremena na istom mjestu smjenjuju, to jest rotiraju. To saznanje su primijenili u svojim vrtovima, voćnjacima i livadama. Plodored je prostorna i vremenska izmjena usjeva, a smjena usjeva na jednoj parceli tokom vremena naziva se plodosmjena. Ovom aktivnošću djelovat ćemo na očuvanje plodnosti zemljišta, spriječiti ćemo ispiranje hranjiva, nakupljanje štetnih tvari koje luče biljke jedne vrste, smanjuje se brojnost štetnika, održava se biološka raznolikost, smanjuje se nakupljanje uzročnika bolesti, sprečava erozija, povećava mikrobiološka aktivnost u zemljištu i obogaćuje organska tvar koja je preduslov plodnosti zemljišta. Iskoristite zimsko vrijeme da napravite plan sjetve i sadnje poštujući plodored i plodosmjenu. U današnjem videu govoriti ćemo o važnosti plodoreda i kako treba biljke rasporediti u vašem vrtu. S obzirom da u ovo vrijeme nema nekog posla oko biljaka, pravo je vrijeme da planirate kako da najbolje iskoristite zemljište kako bi svaka biljka dobila upravo ono iz tla što joj je potrebno. Sve o uzgoju voća i povrća potražite na našem kanalu i uvjerite se koliko su naši video savjeti korisni u kadrovima koje vam u njima prikazujemo i koji svjedoče o kvaliteti onog što uzgajamo i važnosti metoda koje primjenjujemo. Ukoliko želite podržati naš rad, vjerujem da postupak znate, subscribe ili zaprati, pa klik na zvonce kako bi dobili obavijesti o svakom novom video savjetu. Like i podijelite na društvenim mrežama koje koristite. Za sva pitanja smo tu, pa nam pišite u komentarima ili podijelite vaša iskustva kako bi i drugima bili od pomoći. Svaki uzgajivač biljaka će primijetiti da ako istu biljnu vrstu uzgaja na istom mjestu iz godine u godinu, dolazi do smanjenja uroda. Lošija je kvaliteta plodova, biljke se slabije razvijaju, češće ih napadaju biljni štetnici i češće se javljaju biljne bolesti. Razlog tome je što biljke kada ih uzgajamo na istom mjestu osiromašuju zemljište, a dolazi do nakupljanja štetnih tvari, štetnih organizama i uzročnika bolesti. Razlog toj prirodnoj rotaciji biljnog pokrivača je to što jedna biljna vrsta iz zemlje uzima određena biljna hranjiva i na taj način tokom vremena dolazi do osiromašenja zemljišta u sadržaju tih tvari. Druga vrsta koja iskorištava različita hranjiva će na tom mjestu odlično uspijevati. S razvojem konvencionalne poljoprivrede to znanje je bilo potisnuto jer se smatralo da se sve može riješiti upotrebom hemijskih gnojiva i drugih tvari. Vrlo brzo su shvatili da se bez rotacije usjeva ipak ne može, kolika je korist i dobrobit od poštivanja prirodnog principa. Na primjer, krompir je veliki potrošač kalija. Stalnim uzgajanjem krompira na istom mjestu sadržaj kalija tokom vremena se smanjuje, što uzrokuje smanjenje prinosa. Istovremeno dolazi i do nakupljanja spora plamenjače u zemljištu. Na krtolama koje ne pokupimo prezimljava micelij uzročnika plamenjače. Biljke koje se razviju iz ovih prezimljelih krtola biti će izvor infekcije za narednu vegetacijsku godinu. Dobro je i poznato da krompirova zlatica prezimljava u zemljištu krumpirišta. Višegodišnjim uzgojem na istom mjestu populacija krompirove zlatice se enormno povećava. Plodored je temelj poljoprivrede u skladu sa prirodom. Osigurati će vam da očuvate plodnost zemljišta, zdravlje biljaka, životinja i ljudi, te osigurate visoke prinose.
Još jedan primjer je voćnjak koji se nikada ne podiže na svježe iskrčenom prostoru, posebno ne ako je prethodno iskrčen voćnjak iste voćne vrste. Razlaganjem zaostalog korijenja dolazi do pojave truljenja što se prenosi na korijen novih sadnica. Zemljište je puno tvari koje su prethodni usjevi izlučili, što može inhibirati rast i razvoj novih sadnica. U zemljištu se već nalaze štetnici i uzročnici bolesti, što će negativno djelovati na uspjeh uzgoja. Mahunarke, kao što su grah i mahune, obogatiti će zemljište dušikom zahvaljujući procesu fiksacije dušika koji se odvija u kvržicama na korijenju. Kvržice formiraju bakterije iz roda Rhizobium. Lisnate biljke odlično reagiraju kada se sade poslije mahunarki, jer im treba dušik za izgradnju lisne mase. Također, kukuruz će odlično uspijevati poslije mahunarki ili u združenoj sjetvi upravo sa mahunarkama. Samo mjesto na kojem uzgajate mahunarke uvijek mijenjajte zbog nakupljanja bolesti i virusa. To će vam dati šansu da obogatite tlo u cijelom vrtu pomičući i sijući mahunarke, a uz dodatno dodavanje komposta i malčiranje imati ćete plodno zemljište. Sa druge strane, korijenasto povrće poput mrkve loše će reagirati ako se posije nakon mahunarki. U zemljištu koje je bogato dušikom, mrkva će formirati račvast korijen. Crveni luk posađen iza mahunarki neće se dobro čuvati tokom zime. Važno je znati da kod planiranja sjetve u vrtu, cvjetnjaku, ratarskim usjevima ili kod podizanja voćnjaka treba ispoštovati zahtjeve rotacije biljaka. Za povrće i ratarske kulture važi pravilo da tek poslije 3 do 4 godine biljke iz iste porodice mogu doći na isto mjesto. Upravo kao osnovna agrotehnička mjera, plodored objedinjuje sve agrotehničke mjere, stvarajući tako jedinstven sustav ekološke poljoprivrede. Uloga plodoreda u ekološkoj proizvodnji povrća je vrlo značajna. Prije početka takve proizvodnje neophodno je povećati plodnost zemljišta ekološkim i dozvoljenim mineralnim gnojivima. Veliki značaj u poboljšanju plodnosti zemljišta ima upravo uvođenje pomenutih mahunarki u proizvodnju, kojima proizvođači mogu osigurati i do 33% više zelenog gnojiva. Bez pravilne primjene plodosmjene u ekoproizvodnji ne može se dobiti zdrav i kvalitetan proizvod, što se naročito odnosi na povrtlarsku proizvodnju. Za ekološko povrtlarstvo je specifična primjena čistog povrtlarskog plodoreda sa smjenom 3 grupe povrća i njihovih zahtjeva za organskim gnojivom. Povrtlarske kulture koje dolaze na prvo mjesto u plodoredu su one koje podnose obilnu gnojidbu. To su intenzivne povrtlarske kulture poput paprike, krompira, tikvi, kupusnjača, paradajza, krastavca, dinja i lubenica, koje se prihranjuju organskim gnojivima u količini od 4 do 6 kg po metru kvadratnom ili otprilike od 2 do 3 kg po metru kvadratnom. Drugu grupu čine vrste koje zahtijevaju manje organskih gnojiva jer ona nepovoljno utječu na smanjenje kvalitete proizvoda. Ta grupa povrtlarskih kultura se gnoji sa 1,5 kg do 2,5 kg komposta po metru kvadratnom. U ovu grupu spadaju mrkva, cikla, špinat, rotkva, koraba i sve vrste luka, a te povrtlarske kulture se mogu sijati poslije prethodno spomenutih kultura koje podnose intenzivnu prihranu, jer će gnojivo produženo djelovati i na ovu drugu grupu. Na trećem mjestu su leguminoze ili mahunarke, na čijem korijenu se razvijaju kvržice sa bakterijama koje fiksiraju dušik iz zraka i tako obogaćuju zemljište tim elementom.
One se uzgajaju poslije vrsta iz druge grupe i ne gnoje se organskim gnojivom. To je grupa biljaka poput graha, mahuna, graška, leće i boba. Uzgojem tih kultura se u velikoj mjeri popravljaju fizičke i hemijske karakteristike zemljišta, zbog čega su neophodna karika u sustavu plodoreda. Za izradu plana plodoreda najprije treba napraviti plan parcela, a zatim plan kultura koje se žele i mogu uzgajati, ovisno o karakteristikama tla i parcele. Sam recept za savršen plodored ne postoji. Postoje naime pravila kojih se treba pridržavati kad god je to moguće, uz uvažavanje agroekoloških uslova na koje ne možemo utjecati poput topline, svjetlosti i padavina. Uzgoj većeg broja kultura pomaže vam da održavate stabilnost hranjiva u tlu. Na taj način sve biljke u vrtu imati će uslove koji su baš njima potrebni nakon što promijene mjesto uzgoja. One biljke iz prvog reda imaju dovoljno hranjiva koje im je neophodno. Kada na to mjesto naredne godine dođu biljke iz drugog reda, tlo im neće biti prebogato, nego će sadržavati baš neophodnu količinu hranjiva. Dok će u trećoj godini biljke iz zadnje skupine tu zemlju ponovno obogatiti za biljke iz prve skupine. A sada, dragi naši, upustite se u planiranje i zabavite se zamišljanjem vašeg bujnog, šarolikog i prije svega zdravog vrta, koji ćete naravno imati u narednoj sezoni uzgoja. Družite se i dalje s nama, pratite naše savjete i zajedno ćemo se potruditi da naš vrt bude što zdraviji i što uspješniji.